Nogometaši Dinama uspješno su preskočili drugu prepreku u HNL-u. U Maksimiru su bez većih poteškoća svladali Međimurje 4-0. Jučić je na početku odmorio čak 7 igrača iz udarne postave u Salzburgu. Mirno se igralo sve do 15. minute, kad je nakon izvrsnog dodavanja Slepičke loptu prihvatio mladi Andrej Kramarić, rutinski zaobišao vratara Banovića i poslao loptu u mrežu. Maksimir je na nogama, bio je ovo prvi seniorski pogodak Kramarića za Dinamo. Do kraja poluvremena bilježimo i odlično nabacivanje Eta, koji je pronašao Mandžukića. On sjajno smiruje loptu, puca, ali njegov udarac odlazi u gredu. U drugom dijelu Andrej Kramarić pokazuje da je zasluženo uzeo plavi dres s brojem 9. Opet na dodavanje Slepičke, Kramarić prihvaća loptu i silovitim je udarcem sprema u mrežu. Biće zanimljivo vidjeti je li nakon dva gola Kramarić osigurao mjesto u napadu za utakmicu protiv Red Bull Salzburga. Najopasniji međimurski pokušaj bili su i slobodnih udaraca, a pucao je uglavnom Cicero Lima. U 57. minuti već je 3-0. Nakon asistentske uloge Miroslav Slepička postaje i strijelac i pobjeda Dinama više nije upitna. Bila je ovo večer prvijenaca. Svoj prvi pogodak u plavom dresu 7 minuta prije kraja zabio je Grk Papadopoulos nakon što je Banović prije toga uspio obraniti udarac Moralesa. Na kraju 4-0 trener Jurčić može biti zadovoljan jer je njegova momčad lagano uzela 3 boda, a uz to je odmorio glavninu igrača.